Znači, prošle godine, prilike ne tako u vrijeme, formiran je odbor za branitelje kao privremeno radno tijelo ovoga vijeća. Znači, s namjerom da prati i analizira sva pitanja vezana za branitelje na području lokalne samouprave i da u koordinaciji sa braniteljskim udrugama ovo je važno područje radi na rješavanju tih pitanja, koliko to realne mogućnosti dozvoljava. Tako jedno pitanje je bilo i ovo pitanje jedinstveni datum obilježavanja dana branitelja. Evo tu smo imali više prijedloga oko datuma, pa smo na kraju konsenzusom zaključili da to bude 7. svibnja. Ne treba posebno naglašavati šta je ta dan, šta predstavlja novi povijesti grada, to je obrazloženje odluke, najbolje napisano. Znači, ja samo podsjetio da to, taj dan je, ajmo, možemo slobodno kazati, simbol ponosa i šta je dan, evo, i zajedništva i domoljublja. I u tom duhu treba da se dan branitelja obilježava. Stoga smo uputili prijedlog za izglasavanje odluke od 7. svibnja dan zaustavljanja tenkova u Pologu, da se obilježava kao dan branitelja. E sad, amandman se onaj i odnosio na to, jer iz tehničkih razloga smo onaj odlučili na radnom timu koji je zadužen za pripremu programa, da se obilježavanje ne mora striktno prijedati za sami datum, znači da to bude subota. A evo, u tekstu to nismo najbolje i definirali, pa smo onaj odlučili od usmeno da onaj glasujemo i o tom. Naglasak je znači i u tekstu bi valjalo pripomenuti da u samoj pripremi programa znači sudjelu i braniteljske udruge i nadležno tijelo gradske uprave. Evo, to bi onaj, po meni bila dodata s tim, kompletnija i preciznija. Evo, samo u tom dijelu sam imao onaj. Hvala lijepo gospodine Krkaču. Amandman koji je gospodin Krkač iznio usmeno je već prihvaćen od predlagatelja, pa nema potrebe da se glasuje o njemu. Hvala lijepo, nastavljamo sa raspravom. Ideja o proglašenju Dana hrvatskih branitelja Širokog Brijega je odlična. Ovaj grad koji je kroz povijest prošao kroz vojne nedaće zaslužuje obilježavanje Dana hrvatskih branitelja. Hrvatska republikanska stranka se zalaže i sa predviđenim datumom za obilježavanje Dana branitelja, a to je 7. svibnja, kao spomen na obilježje što se dogodilo 7. svibnja 1991. godine, znači dan organiziranog otpora velikosrpskoj agresiji. Međutim, prilikom odlučivanja o proglašenju Dana hrvatskih branitelja Širokog Brijega moramo biti sigurni da su u toj odluci sudjelovale sve braniteljske udruge koje djeluju na području Širokog Brijega. Bitno je istaknuti da na taj dan treba biti dan svih hrvatskih branitelja, a posebice onih branitelja koji žive na rubu siromaštva, koji su obespravljeni, koji su zaboravljeni, koji na graničnim prijelazima traže svoja prava, koji su protjerani u dijasporu gdje pokušavaju započeti novi život. Ja se nadam da su na sastanku Odbora za branitelje i stradalnike Domovinskog rata gradskog vijeća o prijedlogu proglašenja Dana hrvatskih branitelja i stradalnika Domovinskog rata gradskog vijeća o tom prijedlogu bili pozvani svi predstavnici braniteljskih udruga koje djeluju na području našeg grada. Ako nije tako, onda nije dobro. Podjela među braniteljima na one privilegirane i one obespravljene ne smije biti, bez obzira koja politička opcija vladala. A da se branitelji, odnosno braniteljske udruge, nepravedno dijele, svjedoči proračun grada Širokog Brijega. Naime, prema podacima Ministarstva pravosuđa i uprave Županije Zapadno-Hercegovačke, na području grada Širokog Brijega djeluje 14 braniteljskih udruga i to su Udruga Zaboravljeni branitelji podružnica Široki Brijeg, Udruga dobrovoljaca i veterinara Domovinskog rata HVO-a Herceg Bosne Široki Brijeg, Udruga branitelja invalida Domovinskog rata liječenih od PTSP-a Široki Brijeg,
Udruga umirovljenih i razvojačenih branitelja HVO-a Široki Brijeg. Nezavisna udruga hrvatskih dragovoljaca i veterinara Domovinskog rata, veterana Domovinskog rata, prostovoljna Veta Široki Brijeg. Udruga maloljetnih dragovoljaca Domovinskog rata Hrvatske zajednice Herceg Bosne sa sjedištem u Širokom Brijegu. Udruga pripadnika policije Hrvatske republike Herceg Bosne sa sjedištem u Širokom Brijegu. Udruga specijalne policije Domovinskog rata Alfe Široki Brijeg. Udruga bivših pripadnika HOS-a Vitez Blaž Kraljević, podružnica Široki Brijeg. Udruga specijalne policije iz Domovinskog rata Munje sa sjedištem u Širokom Brijegu. Udruga branitelja HVO-a Herceg Bosne, Kažnjenička bojna, Široki Brijeg. Udruga prvi hrvatski redarstvenik Široki Brijeg. Udruga nositelja ratnih odličja HVO-a podružnica Široki Brijeg. U Hrvatska udruga logoraša Domovinskog rata u Bosni i Hercegovini sa sjedištem u Širokom Brijegu. Na proračunu grada Širokog Brijega su samo 4 od 14 udruga i to su Udruga hrvatskih vojnih invalida Domovinskog rata sa oko 20.000 maraka godišnje, Udruga dragovoljaca i veterana Domovinskog rata HVO-a Herceg Bosne Široki Brijeg sa oko 20.000 maraka godišnje, Udruga maloljetnih dragovoljaca Domovinskog rata Hrvatske zajednice Herceg Bosne sa sjedištem u Širokom Brijegu sa oko 12.000 maraka, te Udruga branitelja invalida Domovinskog rata liječenih od PTSP-a Široki Brijeg sa oko 12.000 maraka godišnje. Opravdano se nameće pitanje, zašto se iz proračuna grada Širokog Brijega ne financiraju ostale braniteljske udruge? Gore navedene 4 braniteljske udruge godišnje dobijaju oko 64.000 maraka, pa ako nema dovoljno novaca u proračunu, neka se taj iznos ravnomjerno podijeli na svih 14 braniteljskih udruga, pa će svaka godišnje dobivati nešto više od 4.500 maraka. Kompromis se mora pronaći jer podjela među braniteljskom populacijom neće ništa dobro donijeti. Slijedom svega navedenog, ističem da trebamo pokazati zajedništvo kao što je pokazano 7. svibnja 1991. godine u Pologu, te nastojati da Dan hrvatskih branitelja grada Širokog Brijega bude uistinu dan svih širokobrijeških branitelja. Dana branitelja, tu smo uistinu imamo suglasje apsolutno i to je nedvojbeno. A što se tiče ovih udruga, pa to je već odavno. Udruge, ovo je 4 udruge, u stvari najveća udruga je udruga dragovoljaca. Ona je prva i ispod nje iz te udruge dragovoljaca proistekle su ove sve ostale udruge sa svojim specifičnostima, po postrojbama, po oštećenjima, invalidnosti i tako dalje. Tako da, zašto su ove 4? One su, rekao sam, najglednije, i one su najaktivnije. To je već od samog starta. Sad, ja mislim da ima još udruga, da nisu ovdje nabrojene, ima u uredima tamo, ima svi svoji zauzeli prostore, nisu uopće aktivni. I ove udruge pokrivaju sve moguće godišnje sva događanja što se tiče, što su vezana za rat u ovdje Hercegovini, Bosni i Hercegovini i u Hrvatskoj, pokrivaju svojom nazočnošću na ovaj dalaj način, mi to financiramo. Udruge koje, svaka udruga, i to su od jedne ovdje nabrojane, došao zahtjev da traže potporu za neke svoje aktivnosti jednokratno. I uglavnom tako i reagiramo na svake aktivnosti, svake udruge, od ovih koje su nabrojene ovdje, kad nešto treba im za nekako njihovo djelovanje
jednog, a ovo je, tako je to od početka, imamo ove 3-4 udruge krovne, obitelj poginulih branitelja, dragovoljci, su praktično ono najjače, a da posle toga se dogodilo još neke udruge koje su iz nekih razloga praktični osnovane. To je, po meni, tako već odavno bio bi. Ne možemo, u Ranilovka nije pošteno, ni u čemu. Ne može, neko, znate vi kako se udruge registriraju, ne samo obranite se, lako se registriraju. I onda smo sad svima po glavi, to po meni nije pošteno. Sad mi možemo ovdje donijeti odluku kako god donesemo, ja kao gradonačelnik ću naravno poštio. Tako da ne bi se složio takvim pristupom, a mislim da se ni jedna od tih ovih udruga koje su pobrojane neće pozvati na evo, naše rekve potpore njima koje su oni tražili kroz sve djelovanje. Hvala lijepa.